Dragi gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Domagoj Novokmet. Vi gledate pregled dana N1 televizije. Evo vijesti koje su obilježile ovu subotu. Splitska policija uhitila napadače na strane radnike koji su noćas u 4 incidenta nekoliko njih i teže ozlijedili. Agencija za dodjelu kreditnog rejtinga Moody's povećala kreditni rejting Hrvatske za čak 2 stupnja od jednom na razinu A3, pa Hrvatska sada ima A razinu rejtinga po ocjenama sve tri najveće svjetske agencije. Ne osjećaju međutim svi to blagostanje. Nezadovoljni svojim plaćama, od ponedjeljka štrajkaju neki od ključnih zdravstvenih radnika, laboranti, radiološki tehničari i vozači saniteta. Dinamična subota u SDP-u. Najveća podružnica, ona zagrebačka, konačno bira novog šefa, a Peđa Grbin objavljuje kandidaturu za gradonačelnika Pule. Čekajući svog novog predsjednika, građani SAD-a kao i cijeli svijet sa strahom očekuju njegove prve poteze. Hoće li se ponovno povući iz Pariškog sporazuma? Hoće li udariti na djelatnike državne administracije? Pitanja je mnogo. Čak 4 napada na strane radnike u jednoj večeri šokirala su Splićane. Potezali su se noževi, lomile se ruke. Ako postoji i jedna svjetla točka u ovoj priči, onda je to činjenica da je policija već pohapsila dobar dio napadača. Ovaj je prizor jučer u večernjim satima zatekao strane radnike u Splitu. Sve je započelo na Mrtojaku, nasrtajem 4 muškaraca na stranog dostavljača, a zatim su uslijedila još 3 napada. Oko 19 sati i 50 minuta na području Splita u Bračkoj ulici napadnut je također strani državljanin dostavljač. On je zadobio teške tjelesne ozljede. Oko 21 sati i 15 minuta evidentirali smo oštećenje 7 mopeda i oko 23 sata i 50 minuta u Nazorovom prilazu evidentirali smo još jedan napad na stranog državljanina dostavljača koji u tom događaju zadobio lakše tjelesne ozljede. Policija je za sada identificirala i uhitila 4 napadača. Kao što znate, nismo imali ovakav događaj, ovakvog intenziteta koji je povezan sa zločinom iz mržnje, tako da mogu reći da je ovo zaista iznimka što smo sinoć evidentirali na području grada Splita. Iz splitskog KBC-a saznali smo o kakvim se ozljedama radi. 16-godišnji hrvatski državljanin, 41-godišnji strani državljanin zaprimljeni su sa lakšim posjekotinskim ozljedama, dok je iz drugog sukoba zaprimljen 30-godišnji strani pacijent koji je doveden sa prijelomom ekstremiteta. Svo troje pacijenata su nakon kraće medicinske na kućnu njegu. Gradonačelnik Puljak tvrdi da je Split, unatoč ovim incidentima, siguran grad za one koji su ovdje došli raditi, a na akciju poziva roditelje. Većina ovih napadača su bili maloljetnici i ja zaista apeliram na roditelje da povedu više brige o tome gdje se njihova djeca kreću i kako se ponašaju, a mi svi zajedno se uvijek moramo zapitati što možemo napraviti da se ovakvi incidenti više ne događaju i da djecu odgajamo u vrijednostima sigurnosti, u vrijednostima da poštuju druge ljude i sve one koji su različiti i da su svi dobrodošli u grad Split. Premijer se nada da će zakon o stranim radnicima riješiti barem dio problema. Mi donosimo ovaj zakon o strancima koji je u Saboru, mislim da ga je Božinović branio prije tjedan dana, koji će proći 2 čitanja i koji mora urediti to pitanje da svi ljudi koji dođu u Hrvatsku, a dolaze temeljem potreba tržišta rada i u konačnici želje brojnih naših poslodavaca budu ovdje na pravno uređen način i da se čuva i njihovo dostojanstvo i u pogledu smještaja, u pogledu funkcioniranja u jednoj drugoj, drukčijoj kulturi od onih iz koje oni dolaze. Svoj je komentar na društvenim mrežama dao i ministar Božinović. Ne dopuštamo da Hrvatska postane država u kojoj su nasilje i mržnja prema stranim radnicima normalizirani, kao što smo vidjeli u nekim drugim zemljama. Naša zajednica mora i može biti primjer društva u kojem svaki pojedinac, bez obzira na podrijetlo, može živjeti i raditi bez straha za svoju sigurnost. Naša politika upravo je usmjerena na stvaranje pravednijeg, uključivog društva za sve. Da ovo zaista ostane tek izolirani incident, priželjkuju i građani Splita. Sandra Brakus, N1 Split.
U najnovijem izvješću Svjetske agencije za dodjelu kreditnog rejtinga Moody's povećan je kreditni rejting Hrvatske za 2 stupnja od jednom sa BAA2 na razinu A3 uz stabilne izglede. Budući da je još u srpnju 22. Hrvatska bila na razini špekulativnog neinvesticijskog rejtinga, skok od 4 razine ostvaren u manje od 2,5 godine, poručuju iz vlade, čini nas jedinstvenim primjerom u svijetu, pogotovo vezano za kratko vrijeme u kontekstu svih izazova koji su zahvatili cijeli svijet. A razinu sada imamo po sve 3 najveće svjetske kreditne agencije. Novinari su međutim premijera pitali i kada će te dobre vijesti osjetiti građani. Danas je prosječna plaća u odnosu na ovu istu 2016. kad smo mi krenuli, čini mi se oko 77% veća. 77%. Medijalna plaća. Minimalna plaća je nakon ove zadnje odluke iz listopada veća 134% nego što je bila kad smo mi krenuli. Dakle, nema niko od nas neki magični štapić pa da mi preko noći kažemo, evo mi smo sad kao Švicarska, Norveška, Luksemburg i Lihtenštajn otprilike. To bi bilo idealno da ima takve vlade, takvih velikih umova koji to mogu preko noći napraviti. Ovo je smisao kapitalizma. Moraš se boriti svaki dan da budeš uspješan, konkurentan, inovativan u brzo mijenjajućem okruženju. Ja razumijem da je inflacija, ovo što je raslo nominalno za 77%, smanjila na realni rast od oko 30%. I tu je jako bitna odgovornost svih aktera. Mi ne živimo više u dogovornoj ekonomiji. I kada bi vlada administrativnim odlukama ograničila proizvode, sve, da stoje, šta ja znam, na cijeni od 1. siječnja, recimo 2022. Nisam siguran da bi tih proizvoda bilo na policama. Razumijete, tržište mora odraditi svoje, ali mora odraditi u fer utakmici gdje su cijene realne, a ne gdje su cijene takve da to ljude frustrira, a onda mi koji ne utječemo na formiranje tih cijena, nastojimo širim mjerama rješavati probleme. Ne gledaju međutim svi jednako na ove brojke koje nudi premijer, pa su i iznimno nezadovoljni. Zbog toga novi kaos u zdravstvenom sustavu sve izgledni. Naime, zdravstveni djelatnici okupljeni oko sindikata Zajedno ponedjeljak stupaju u štrajk, zbog čega će u većini javnozdravstvenih ustanova stati dijagnostika. Ministarstvo i premijer zazivaju dijalog, sindikalisti odgovaraju, za to je bilo vremena, sada je vrijeme za sindikalnu akciju. Nezadovoljni su plaćama, koeficijentima, ali i ponašanjem vlade i ministarstva. Više od 4000 zdravstvenih djelatnika u ponedjeljak stupa u štrajk. Kompletna dijagnostika će stati. Kad stane dijagnostika, otežano je i dalje liječenje. Znači, neće raditi laboratorijske pretrage, neće se uzimati uzorci krvi, neće se obrazivati citološki uzorci, neće biti rengena, neće biti magnetskih rezonanci, neće biti CT-a. Biće samo one pretrage koje služu za održavanje života i da ne ugrozimo ničiji život. Zaustavljanje dijagnostike zabrinjava građane, ali velik broj onih s kojima smo razgovarali smatra da se radnici trebaju boriti za svoja prava. Podržavam. Mislite li da imaju dovoljne plaće? Pa ne, mislim da nemaju. Evo, jednu ruku da. Treba im dati ono što traže i jel su nam jako potrebni. Ja sam to preko televizije sam gleda, ali trebaju sjeći za stol i razgovarati, pa onda ako ne ide, onda što daj. Oni rade samo svoj posao i pokušavaju prehraniti sebe i svoju obitelj. Oni nemaju nikakve veze s tim. Bore se za svoje pravo, imaju pravo na to. Potpuno pravo. Dakle, vlada je kriva za to sve. Iako će 40-ak radnika iz bolnice Sveti Duh sudjelovati u štrajku, kaosa ne bi trebalo biti, tvrdi ravnatelj Edvard Galić. Budući da je štrajk članova sindikata prethodno i najavljen, imali smo dovoljno vremena da modele pružanja zdravstvenih usluga našim pacijentima nekako prilagodimo ovoj novoj situaciji. Što će stati? Mislim da će sve hitne dijagnostičke pretrage biti osigurane i dostupne, kako laboratorijske, tako i radiološke.
troške. Kad je riječ o elektivnim postupcima, mislim da će se oni obavljati, ali da će se obavljati možda nešto usporenijom dinamikom. Imali smo nešto poziva, naravno tijekom jučerašnjeg poslijepodneva, osobito onkoloških bolesnika. Naša je poruka da svakako dođu na svoje zakazane termine i da će se zdravstvena usluga i skrb i dalje nastavljati pružati. A da će uložiti napore da svim pacijentima osiguraju potrebne zdravstvene usluge, obvezalo se i Ministarstvo zdravstva. Ministarstvo zdravstva iznova ističe kako pacijenti mogu biti mirni, te kako je u dogovoru s ravnateljima zdravstvenih usluga osigurano nesmetano pružanje potrebne zdravstvene usluge. Ministarstvo zdravstva ima uvijek otvorena vrata za sve sindikate i spremno je na daljnji utemeljen i realan dijalog za pronalazak prihvatljivog rješenja kroz institucionalni okvir. I predsjednik vlade radije bi dijalog nego štrajk pod svojim prozorom. Zato se meni čini da je možda ovaj odabir da se ide u štrajk možda prenagao, pogotovo koliko je to sad 7 mjeseci nakon novih uredbi koje su prosječno digle plaće za 32%, a u zdravstvu, ako se ja dobro sjećam, u odnosu na inicijalno predviđena sredstva, mi smo dodali još 200 miliona eura. Možda ovdje neko nije baš zadovoljan koliko je mislio da treba biti i to se moglo po meni ovim razgovorom sa povjerenstvom, nadležnim resorom i Ministarstvom rada riješiti drugim putem. Drugačije se čini se ipak nije moglo. Dopise o nelogičnostima sindikat je slao 9 mjeseci. Mi od 2. mjeseca konstantno šaljemo dopise i tražimo da se ispravi ta navedena problematika i ta diskriminacija kojim su ovoga zakinute zdravstvene djelatnice. Međutim, do 10. mjeseca mi smo ignorirani od nadležnih institucija. Tek kad smo pokrenuli najavu štrajka, tek onda smo sjeli za stol na postupku mirenja, međutim nije bilo razumijevanja. Mirenje je propalo prije 2 tjedna, a do ovog trenutka ministarstvo još nije izvuklo svoje najmoćnije oružje. Zahtjev sudu da se štrajk proglasi nelegalnim i zabrani. Čekamo ponedjeljak. Lana Horvat, N1 Zagreb. Ne posustaju ni nezadovoljni umirovljenici. Blok Umirovljenici zajedno i Forum seniora SDP-a organizirali su u Rijeci drugi u nizu prosvjednih skupova protiv siromaštva. Glavni zahtjev prosvjeda, prosječna mirovina u Hrvatskoj mora doseći razinu od 60% prosječne plaće. Organizatori tvrde da većina zaposlenih i ogromna većina umirovljenika u Hrvatskoj nema osnovne uvjete za egzistenciju. Inflacija nije ista za svakog, moglo se čuti, i većina onoga što je umirovljenicima najnužnije poskupjelo je od 50 do 100%. Predsjednički kandidati pak u fokusu najviše jedan na drugoga. Iako još nitko od njih nije ni počeo sakupljati potpise, svi su zapravo u punoj kampanji od juga do sjevera države i bave se različitim aktivnostima fokusirani na izazivače. Subota kao da je službena kampanja već počela. Branitelj funkcije u Nedelišću na obilježavanju Martinja uživa u gastro ponudi. Punih usta se ne priča, pa Milanović nije dao izjavu za medije, ali pršut je težak i žeđa, pa ga je trebalo i zaliti. A dok Milanović nazdravlja, njegov protukandidat trči. On će reći za promociju zdravog života, a netko drugi bi pomislio da bježi od neugodnih pitanja poput onih o stanu u kojem je on živio uz povlaštenu najamninu nakon čega ga je njegova majka kupila uz popust dostojan crnog petka. O tome Primorac više ne želi. Bilo kakva rasprava dalje na tu temu je završena nakon mojih objava na Facebooku, ja s time stajem i više to ne komentiram. Ali ni na Facebooku nije odgovorio je li on bio stanar koji je živio u stanu zbog kojeg je majka Primorac dobila dodatnih 15% popusta na ionako povoljnu cijenu. No zato je objavio braniteljsku potvrdu kako bi demantirao lažnu koja se pojavila na društvenim mrežama. U toj lažnoj stoji da je bio dragovoljac Domovinskog rata mjesec dana, a u pravoj stoji da je to bio 6,5 mjeseci. Kontinuirano sa neistinama i sa lažima se na najmanje 3 razine pokuša mene diskvalificirati kao čovjeka, kao osobu. Ja sam rekao,
Ja ću se boriti za hrvatskog čovjeka i nema te sile na planeti i zemlji koja će me na tom putu zaustaviti. Možete zamisliti kakve monstruozne misli mogu kreirati lažnu braniteljsku potvrdu i plasirati je na internetske stranice. No čak i prava potvrda kaže da ratni put čovjeka koji voli isticati da je dragovoljac završava krajem srpnja 1991. Dakle, prije nego je ozbiljan rat uopće i počeo. Mostov kandidat za predsjednika Bulj zato danas čestita generalskom zboru što su počasnim članom imenovali čovjeka koji je rat proveo u Americi, te im predlaže još počasnih imenovanja. Da primi i pripadnike Kroasan bojne sa Zrinjevca, Milanovića, Plenkovića i Jandrokovića. Da bi bila šteta ne primiti te zrinjavačke kroasan bojne, jer su dobro natli kroasan dok je bio domovinski rat. Nije Primorcu inzistiranje na statusu dragovoljca jedina nevolja. Tu su i priče o naglo intenziviranoj suradnji njegove privatne poliklinike s državom, kao i pitanje odgovornosti za milijunsku štetu iz vremena kada je bio Sanaderov ministar. On ide kroz život i smatra da ova država služi tome da si on uzme šta on misli da mu pripada, zapravo mu ne pripada. Stanove, Vokin ormare, neko ordenje kojim se isto ovaj tjedan okitio, kao što smo čuli, pa onda i novac iz javnozdravstvenog sustava. Dakle, on cijedi ovu državu koju bi htio biti predsjednik i to je sad već svima postalo očito, ali ja sad želim podcrtati ono što mislim da je stvarno važno. Dragan Primorac je ogledalo Andreja Plenkovića. On je Sanaderov ministar, ali je bome Plenkovićev kandidat za predsjednika. No vjera koju Primorca ima predsjednik HDZ-a nije poljuljana. Ja mislim da će on pobijediti. Dakle, silina s kojom oporbeni drugi kandidati njega napadaju, otprilike nekom promatraču koji gleda malo sa strane, može djelovati kao da je Primorac sad na funkciji. On ne napadaju Milanovića koji je na funkciji, nego napadaju ovoga koji mu je glavni konkurent. Recimo, ja sam očekivao da će oni više usmjeriti na nekoga koji je danas na funkciji. No ne bave se ostali Milanovićevi izazivači samo Primorcem. Bulj najavljuje i referendum o uvođenju poreza na nekretnine kao i zakon o porijeklu imovine. A njegova bivša stranačka kolegica iz Osijeka poručuje da je dosta dotrajalih političkih elita. Stalno svjedočimo svađama dotrajale političke elite koja se prepucava oko toga tko je po povoljnijim uvjetima dobio kredite za stanove ili preprodavao te iste stanove. I ja vas ovdje sa Trga slobode u Osijeku, koji je toliko dao za domovinu, pitam, hoćemo li mi na to i dalje pristajati? Branka Lozo, kandidatkinja stranke Domino, veliku nadu polaže ni manje ni više nego u Donalda Trumpa. Da Hrvatska, pogotovo sada kada je izabran predsjednik Trump, ponovno uspostavi i snažnije odnose sa Amerikom i da Amerika postane naš strateški vojni saveznik, a ne trgovinski saveznici kao što su nam sada Finci, Francuzi, izbjegli smo Šveđane sa Gripen avionima i tako dalje. Iako raspisivanjem izbora vlada nije označila start, kandidati su već u utrci prema Pantovčaku. Tko će do kraja godine bolje finiširati, a tko zapeti za prepreke? Ilija Radić, N1 Zagreb. Predsjednički izbori tek nas čekaju, a izbori u zagrebačkom SDP-u bliže se sa krajem ovog dana i svome kraju. Četiri su kandidata za predsjednika gradske organizacije, to su Igor Dragovan, Branko Kolarić, Renato Petek i Rade Nesvanulica. Tko je pobjednik znat će se negdje tamo iza 19 sati ili će se možda saznati da se ide u drugi krug. Zagrebački SDP ima privremeno vodstvo više od 2 godine otkako je tadašnji predsjednik SDP-a Viktor Gotovac na kraju isključen iz stranke zbog raskida sporazuma o suradnji sa strankom Možemo u Zagrebu. Pa ja vjerujem na svoje kolegice i kolege, ja vjerujem da će izaći oni apsolutno na izbore. Očekujem svoj ulazak u drugi krug, a nakon toga pobjedu. Pa gradsku organizaciju treba spremiti sada za predsjedničke izbore, dakle da podržimo Zorana Milanovića da radimo kampanju. Paralelno radimo, ja već 2 godine vodim organizaciju, radimo program za lokalne izbore, bacamo se u predkampanju za lokalne izbore. Vidite li sebe kao protukandidata gospodinu Tomaševiću? Da. Znači vi želite biti one koji će stati s njim u rijek? Apsolutno, ja poznam stranku, poznam grad, vodio sam je 2 godine i mislim da sam dovoljno kompetentan i najkompetentniji da budem kandidat.
Nije to jedina vijest iz SDP-a danas. Peđa Grbin želi biti gradonačelnik Pule. Potvrđen je kao SDP-ov kandidat na lokalnim izborima u svibnju sljedeće godine. Gradski odbor naše gradske organizacije SDP-a Pula jučer je jednoglasno donio odluku kojom je podržao i istaknuo moju kandidaturu za gradonačelnika Pule. Razlog zašto se kandidiram je jednostavan. Pula može bolje. Pula je prekrasan grad, ali grad koji, nažalost, zadnjih godina ne koristi svoj potencijal. Grad u kojem se ne gradi, grad u kojem se ljudi tuku, grad koji je postao po mnogim stvarima grad slučaj. I mi u SDP-u smatramo da se to mora promijeniti. I mi u SDP-u znamo kako. Umjesto grada koji stoji, grada u kojem se projekti ne realiziraju, mi Pulu želimo pretvoriti u grad koji je tu zbog njenih ljudi. Želimo Pulu pretvoriti u grad koji je zbog njenih ljudi, egzistira i radi, ali ne na papiru, nego grad koji je tu od vašeg rođenja do vaše starije životne dobi. Grad koji gradi vrtiće. U proračunu su predviđena sredstva, ti se vrtići ne realiziraju. A grad ima više novca nego što je imao ikad prije. Grad koji gradi stanove za svoje mlade. Preneseni višak iz prošle godine omogućio bi nam izgradnju 100 stanova za mlade osobe koje bi mogli biti ponuđeni za najam ili otkup pod povoljnim uvjetima, a ne da ljudi moraju raditi 2 ili 3 mjeseca da bi platili samo 1 kvadratni metar stana, a to su cijene. Pregled svijeta ponovno počinjemo u Sjedinjenim Američkim Državama. Glavna bitka je gotova, ali jedna još uvijek traje. To je bitka za većinu u donjem domu Kongresa. Situacija je prilično neizvjesna još uvijek i vrlo napeta. 218 mjesta potrebno je za kontrolu. U ovom trenutku republikancima koji se ovdje u vodstvu nedostaje 5 još mjesta kako bi osigurali kontrolu i donjeg doma nakon što su već preuzeli kontrolu nad Senatom. A pitanje kontrole i nad donjim domom u ovom trenutku doslovno znači razliku između toga da će pred Trumpovim idejama postojati ozbiljna barijera koja bi ga mogla čak i paralizirati i toga da između njegovih ideja i ostvarenja doslovno neće biti ničega. Bitke koje se još uvijek vode vrlo su napete. Pokazat ću vam situaciju recimo u Iowi koji smo intenzivno spominjali i u izbornoj noći. Tamo je još uvijek ostao neprebrojan prvi distrikt. U ovom trenutku, dakle, manje od 1% glasova se još uvijek čeka, a situacija je minimalna, odnosno potpuno izjednačena. Razlika je 0,2%. Ako je ovdje barem sve blizu svoga kraja na zapadu, postoje zemlje u kojima je ne samo što je bitka još uvijek iscrpljujuća, nego je i daleko od završetka. Naprimjer, 13. distrikt u Kaliforniji još uvijek je tek na 57 prebrojenih glasova, a vidite da je također razlika od svega nekoliko posto. Susjedni 22. distrikt također tek je na 60% prebrojanih glasova. Možemo se osvrnuti na još neke distrikte poput ovoga u Koloradu. Ovdje je dakle prebrojano 91%, razlika također 0,8%. Izazov dakle koji se u ovom trenutku vodi oko svega nekoliko još neraspoređenih mjesta, a koji će doista onda odrediti i ritam promjena koje čekaju Sjedinjene Američke Države. U međuvremenu Trump počinje slagati svoj tim, a svi oni koji smatraju da bi se mogli naći na meti njegovih politika sa strepnjom čekaju inauguraciju. Nekoliko dana nakon izbora Amerika je i dalje na nogama. Dok novoizabrani američki predsjednik Donald Trump okuplja svoj novi kabinet, neki otrovni plodovi njegove retorike već dozrijevaju. Mnogim Afroamerikancima od izborne noći stižu uznemirujuće poruke koje ih pozivaju, aludirajući na ropstvo, da se jave na plantažu kako bi brali pamuk. So it was Wednesday evening, probably around maybe 8 p.m. I walked in the room and he was on his video games with his friends. And he was like, "Uncle, I just got a text message and it said that we're going to be paid or picked up to be cotton pickers." And I was like, "What? What are you talking about?" And then I read the message and then I was like, "You know, you don't have anything to worry about." But it was the next day that I found out that it was something that was, you know, alarming, that it was going viral and that a lot of people was getting. These texts were the beginning of people who already lead like
lead in being nasty and mean, but it was giving them the moment to be able to push the envelope of being nastier and even more sinister and mean to the community. So I feel like when I say it already started from the results that we saw that night and then waking up to the results, I feel like, again, that just opened up a whole floodgate of letting people do what they feel like is right or feel like they can do because they can. S druge strane, strah među migrantima. Dva aviona s gotovo 400 ilegalnih migranata deportiranih iz SAD-a sletjela su u Gvatemalu. Mnogi od njih radili su u SAD-u do posljednjeg trenutka. Quiero instarlos a que pues cambien las políticas que tienen, que ayuden a los migrantes, porque casi el 80% somos latinos y somos los que damos, no damos, no que somos los que trabajamos y los que luchamos para que las grandes empresas crezcan más. Y pues gracias a los latinos, los gringos, como decimos acá, los estadounidenses, pues tienen sus empresas y nosotros como latinos somos los que más chambeamos, somos los más aguantadores. Trumpova kampanja obećala je učvrstiti granice SAD-a, ali ne strahuju samo ilegalci. Bueno, eso es lo que la gente está esperando, la economía. Pero que Donald Trump lo que está enfocado en los emigrantes. Entonces pregunto yo, ¿qué haría América sin los emigrantes? Si aquí América es latinoamericana, somos hispanos todos. La gente que trabaja, que vaya a buscar un gringo cortando hongo, tabaco, whatever something, y que vaya a buscar un moreno. No es que sea no racista, sino que debemos entender el pueblo, que lo que trabajamos somos nosotros los latinos, los emigrantes, los hispanos. Zaposlenici federativne administracije također strahuju od otkaza, ali i od promjene statusa koja bi ih mogla učiniti potpuno ovisnima o politici. We don't know when he will start trying to implement any of his policies, but we're not going to wait till January the 20th. U isto vrijeme, demokrati nakon poraza i dalje tješe svoje birače. I know there's a lot of folks that are worried about the next 4 years and what they're going to look like. I'm one of them. The agenda we heard from the other side in this campaign was very different from the one we know is right for our state and our country. We've already seen the damage a president can cause when he's in it for himself, not the American people. Look, we know what's coming down the pike. We know it because they told us. And we're going to have to be ready to defend the progress that we've made here in Minnesota. The other side spent a lot of time campaigning and talking about and promising that they would leave things up to the states. Well, I'm willing to take them at their word for that. Stavovi novog američkog predsjednika odjeka imaju diljem svijeta. Izrael pojačava pritisak na Gazu kojoj prijeti glad. U Jemenu tisuće prosvjednika i Huti očekuju ratno zaoštravanje. Iran pak, iako je demantirao sudjelovanje u pokušaju atentata na Trumpa, na kompromis sa Sjedinjenim Državama ne može računati. But this is a large effort by the world's biggest state sponsor of terrorism. This is not computer chatter. This is not speculation. This is not some guy locked in a basement ranting demandedly on the internet. This is a clearly well-organized state effort by Iran. And it includes targets not just in the United States, but in Europe too. Tu su i Kina i Europa, koje strahuju od trgovinskog rata. Kako stvari stoje, teško da postoji netko na planeti na koga Trumpov izbor neće utjecati. Bruno Gazibara, N1. Na ukrajinskim ratištima ni danas nema mira. Rusija pod svaku cijenu pokušava Ukrajince istisnuti sa svog teritorija na području Suđe, ne popušta ni pritisak na Pokrovsk. Za to vrijeme kontroverzni slovački premijer Robert Fico, uz Orbana svakako najviše proruski orijentirani europski lider, ponavlja još jednom da će blokirati svaki eventualni pokušaj ulaska Ukrajine u NATO. Ako ima ambicije Ukrajina vstupi do Europske unije, treba to potpori. Ale pokiaľ ide o NATO, tak vstup Ukrajiny do NATO považujem akurát tak dobrý na začiatok 3. svetovej vojny. Samozrejme, že Slovensko je malá krajina, nevie ovplyvniť ambíciu Ukrajiny, pokiaľ ide o NATO. Ale členstvo v NATO sa schvaľuje v každom parlamente, každej členskej krajiny, ktorá je v NATO. Ja za Slovensko hovorím, že pokiaľ budem predsedom vlády,
Budem tvrdiť, že Ukrajina do NATO nepatrí, že to bude ešte viac eskalovať napätie, že to nie je dobré. Preto zostaňme v hraniciach úvah, že Ukrajina potrebuje pomoc, že mier pre Ukrajinu by mal byť, povedzme, spravodlivý pri rešpektovaní všetkých pravidiel, ktoré sú tam, že Ukrajina patrí do Európskej únie, ale Ukrajina určite nepatrí do NATO. Najmenej 25 ľudí poginulo je o explózii bombe na železničkej stanici u Pakistanu u pokrajiny Balúčistan. Desiatky sú ozlieđených. Sumňa sa, da je nápad organizirao izvo bombaš samoubojica. Dogodilo sa to dok je više od 100 putnika čekalo vlak na železničkoj stanici u gradu Keta, glavnom gradu pokrajine Balúčistan, poznato je po nestabilnostima i separatističkim tendencijama. Među stradalima su i civili i vojnici. اس افسوسناک واقعے میں اب تک 20 جو افراد ہیں وہ شہید ہوئے ہیں اور تقریباً 30 کے قریب زخمی ہیں جن میں سے 10 زخمی جو ہے وہ کریٹیکل ہیں سیکیورٹی ایجنسیز نے جو ابتدائی رپورٹ صوبائی حکومت کو پرووائڈ کی ہے اس میں ابتدائی جو شواہد ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ ممکنہ طور پر یہ حملہ خود کش تھا تاہم اس کی ابھی حتمی رپورٹ آنا باقی ہے ہم اندر جا رہے تھے ٹکٹ لیا ادھر بیٹھے تھے دو منٹ ہوئے تھے ہم وہاں پہ پہنچے تھے دو منٹ کے بعد بلاسٹ ہوا ہے ہمارا دو زخمی اور بھی ہوئے ہیں میرے ساتھ لڑکے تھے نا وہ بھی زخمی ہوئے ہیں جو ہمارے ساتھ اور بھی کافی لوگ تھے وہ تو پتہ نہیں اللہ جانے والا اس کا کیا حال ہوا ہے پتہ نہیں ہے Bolivijski ustavni sud zabranio je bivšem predsjedniku Evu Moralesu natjecanje za novu dužnost. Time je započela nova faza dugotrajne političke krize u zemlji. Morales je Boliviju vodio od 2006. do 2019. Natjecao se za kandidaturu svoje stranke MAS ponovno, zajedno sa svojim bivšim mentorom, kojemu je međuvremenu postao rival, predsjednikom Luisom Arceom. No u prošlotjednoj odluci koja je sada objavljena, Bolivijski ustavni sud presudio je da predsjednici mogu imati samo dva mandata, uzastopna ili ne. Nakon što je oslužio svoja prva dva mandata, Morales je zahvaljujući sudskoj odluci izborio i treći mandat, jer je sud zaključio da se njegov prvi izbivao prije izmjena ustava. Kandidirao se i za četvrti mandat 2019. ali pobjegao iz zemlje nakon što su rezultati osporeni i uslijedili nemiri. Arce je izabran 2020. Morales je pozvao na mirne pregovore s vladom, ali je stupio i u štrajk glađu u znak prosvjeda zbog onog što smatra političkim progonom Arceove administracije. Tjedan dana nakon tragedije u Novom Sadu nastavljeni su prosvjedi. Građani su sinoć do ponoći blokirali središnji Varadinski most, a policija je uoči prosvjeda ponovno privela nekoliko aktivista. Nekoliko sati kasnije oni su pušteni. U rušenju nadstrešnice na željezničkom kolodvoru, podsjetimo, poginulo je 14 ljudi. Građani traže ostavke. Do sada ju je dao samo ministar graditeljstva, a premijer Miloš Vučević i gradonačelnik Milan Đurić za sada odbijaju odgovornost. Vjerujte, mislim da je ovo jedino što stvarno možemo da uradimo i mislim da utisci ne mogu da se slegnu. Tako da vjerujem da ono što se dešava i kakva je atmosfera u gradu i ono što smo doživjeli je sramotno, tragično i nadam se da se neće ponoviti i nadam se da ovo što smo ovdje će uroditi plodom kako god. Ne znam gdje idemo, ali nadam se da ćemo negdje stići. Neko mora da odgovara, definitivno. Nažalost, se to samo desilo. To. I... Ništa drugo, samo neko mora da odgovara, zbog njih. I zbog naše djece buduće. Za buduće, da se to više stvarno nikad ne ponovi. Niste imali nikakvu dilemu da dođete na ovaj protest? Ne. Bili smo i na prošlom i nadam se da ćemo stići do Beograda, ako Bog da. Danas se navršilo 35 godina od pada Berlinskog zida, događaja koji možda nije bio ključan, ali svakako jest najupečatljiviji trenutak urušavanja željezne zavjese. Obilježava se u cijeloj Njemačkoj. Istočno-njemački režim u tom trenutku već je bio duboko destabiliziran zbivanjima u SSSR-u i masovnim bijegom građana na zapad preko Čehoslovačke i Mađarske. Nastojeći primiriti situaciju, režim je obećao otvaranje granica, no na konferenciji za
medije, tadašnji sekretar za informiranje Ginter Šabovski, nespretno je ustvrdio da novo pravilo stupa na snagu odmah. U vrlo kratkom roku građani su doslovno preplavili granične prijelaze u Berlinu. Graničari bez dodatnih informacija i uputa povukli su se sa svojih mjesta i bio je to de facto kraj istočno-njemačkog režima. Vrijeme i nedjelja će u nizinama unutrašnjosti donijeti puno sivila, po planinama i duž Jadrana bit će obilje sunca. To možemo očekivati i na početku sljedećeg tjedna, detalje donosi Kristijan Božarov. Dobar večer, poštovani gledatelji. U hladno doba godine nizinski dijelovi unutrašnjosti, nažalost, često su obavijeni maglom i niskim oblacima, koji onda zadržavaju i nižu temperaturu od ostatka Hrvatske. Tako je i danas u nizinama sa maglom temperatura bila jednoznamenkasta. U planinskim područjima uz sunce uhvatilo se i 10 stupnjeva, a na Jadranu i u zaleđu čak i njih 20 uz obilje sunca i lijepo vrijeme. Nažalost, ova maglovita situacija u nizinskim gradovima povećava i koncentraciju onečišćenja, tako da nam je zrak sve slabije kvalitete. Slika vremena koju smo imali danas očekuje nas i sutra. To je otprilike sunčano na Jadranu i u zaleđu, sunčano će biti i u Višem Gorju, a nizinske krajeve unutrašnjosti i sutra će vrlo vjerojatno cijeli dan obavijati magla i niski oblaci, tako da će onda i temperature u tom području ostati niže. Što se tiče noćnih i jutarnjih vrijednosti, u unutrašnjosti će one biti uglavnom između 0 i 4 Celzijeva stupnja, duž Jadranske obale ugodnije od 8 do 12 u podvelebitskom području uz umjerenu i na udare jaku buru. Sredinom dana i poslije podne sličan raspored temperatura kao i proteklih dana, na obali lijepe brojke oko 20 Celzijevih stupnjeva, toliko će se vjerojatno mjeriti i u bliskom zaleđu, u sunčanome gorju 5 do 10, a u maglovitim i tmurnim nizinama uglavnom između 3 i 8 Celzijevih stupnjeva. Pritom će vjetar na kopnu biti posve slab, duž Jadrana mjestimice umjeren sjeverozapadnjak, a u podvelebitskom području umjerena i pojačana bura koja će u večernjim satima jačati duž čitavog dijela obale. Temperature mora još su vrlo ugodne, pa osim u suncu može se uživati i u kupanju, jer na području Dalmacije još uvijek mjestimice mjereno i 21 Celzijev stupanj. Sljedećih dana u unutrašnjosti nema neke značajnije promjene. Do sredine tjedna uglavnom suho, u nizinama više manje tmurno i maglovito uz jednoznamenkaste temperature, a nešto će sunca biti u Višem Gorju. U drugom dijelu tjedna malo promjenjivije, postoji šansa i za slabije oborine, ali i sunčana razdoblja kada vjetar propuše magleni sloj. Na Jadranu u ponedjeljak lijepo i sunčano, uz umjerenu i jaku buru. Zatim će bura slabjeti, a oblaka će prema sredini tjedna biti nešto više, raste i vjerojatnost za nekakvu kišu. Međutim, za sada još nije posve jasno u kojim količinama. Za kraj se još jednom vratimo nedjelji, koja će na Jadranu i u planinskim područjima donijeti povoljne, sunčane i tople vremenske prilike, a nizine u unutrašnjosti i dalje će biti u magli i niskim oblacima. Ugodan nastavak večeri. Bilo je to sve u pregledu dana. Naravno i dalje sve najnovije informacije u svakom trenutku možete pronaći na našem portalu n1info.hr. Odjeke američkih izbora, naglaske iz predkampanje za izbor novog hrvatskog predsjednika ili predsjednice i sve ostalo važno što se događa u Hrvatskoj i svijetu. Hvala na pozornosti. Doviđenja do sutra.